Obitelji poginulih hrvatskih branitelja, poštovane udovice hrvatskih poginulih branitelja, djeco, poštovani invalidi Domovinskog rata, dragi branitelji. Sutra, jedan od najveličanstvenih dana, je dana u novijoj hrvatskoj povijesti. Dug je naslov tog sutrašnjeg dana i dan pobjede, i dan domovinske zahvalnosti, i dan hrvatskih branitelja. Dan pobjede, o Bože sretne li generacije, koja nakon toliko stoljeća imala privilegiju u, nažalost, nametnutom ratu kroz velebnu pobjedu ostvariti svoju samostalnu, neovisnu državu Hrvatsku. U istinu je to moment kada treba do poda skinuti reći hvala hrvatski branitelji i svima onima na čelu sa doktorom Franjom Tuđmanom koji su izvojovali tu slobodu, tu samostalnost države Hrvatske. Dan zahvalnosti, vi mlađe generacije, uistinu trebate zahvaljivati jer živite u slobodnoj i samostalnoj državi. Toliki narodi u svijetu svoje države nemaju, a Hrvati, zahvaljujući hrvatskim braniteljima, imaju. I vi tu privilegiju imate. Zato jer vi ne znate što znači ne imati državu. Starije generacije to znaju. A to vam je kao da nemate svoje obitelji. Obitelj vam može biti i bolja i gora. I može biti ispunjena ponosom ili neispunjena. Ali kad nemate obitelj, tada ste tek tužni i tada tek znate što je biti nesretan čovjek. E to su generacije Hrvata nažalost proživljavale. I zato, mlađe generacije, budite zahvalni za sve ono što vam je stvoreno stvaranjem Hrvatske države. A vi, hrvatski branitelji, nemam što posebno reći, nego hvala od srca za sve to što ste napravili. A poginulim hrvatskim braniteljima nek je pokoj vječni i neka se raja nauživali. U to ime svim Hrvaticama i Hrvatima, svim građanima i građankama Splitsko-dalmatinske županije i lijepe nam domovine Hrvatske, neka je sretan sutrašnji blagdan, dan pobjede, dan zahvalnosti i dan hrvatskih branitelja. Živjeli!